A sada pozdravljam svoju sljedeću gošću, Helenu Štimac-Radin, ravnateljicu Ureda za ravnopravnost spolova Vlade Republike Hrvatske. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prema podacima Eurostata, u kućanskim obvezama sudjeluje 62% žena u Hrvatskoj i samo 12% muškaraca. I tako je diljem Europe, ali nije to sad samo u Hrvatskoj. I sad imamo tu Europsku komisiju koja prvi put najavi na čelu sa ženom da će se poduzeti mjere kako bi došlo do unapređenja, odnosno do veće ravnopravnosti. Ali ne znamo kakve su to točno mjere. Pa evo, sad imamo novu Europsku komisiju. Prvi put je na čelu žena. Europska komisija je sad upravo povodom obilježavanja Međunarodnog dana žena izdala novu strategiju, donijela za ravnopravnost spolova za sljedećih 5 godina. Nedavno je Europski parlament prošle godine je usvojio direktivu o pomirenju, da tako kažem, obiteljskog i profesionalnog života. Dakle, pokušavaju se uvesti mjere koje će, primjerice, da se omogući da više očeva koristi roditeljski dopust. To bi bila jedna od mjera. Zatim, naravno, važno je osvještavanje javnosti. Mladi očevi koji idu na roditeljski mogu biti primjer drugim mladim očevima. Dakle, treba poticati svijest da je to itekako važno. A sad, kako uključiti? Žene, naravno, su dvostruko opterećene. Ako su zaposlene, radi još sve kućne poslove. Treba promicati svijest o ravnopravnosti spolova, provoditi kampanje, mediji su jako bitni itd. Koliko budući, evo sad da ste spomenuli očeve na dopustu, kasnije ćemo se dotaknuti ovih drugih tema, ali koliko je u stvari još dosta na poslodavcima i na nepoznavanju poslodavaca koji pa čak možda i da računa, aha, možda će mi ona ostati trudna u jednom trenutku u narednih 5 godina, kad ga muški kolega pita, ja bi otišao na 3 ili 5 mjeseci, onako iznenađenje ostane i čuđenje unutar samog, dakle, njegovog šefa. Pa recimo sad nedavno su pojedine velike tvrtke u Hrvatskoj sklopile takozvani sporazum za rodnu ravnopravnost. IKEA, to je međunarodna tvrtka, svi znamo, u kojoj je jako puno žena u top managementu, Coca-Cola, Atlantic Grupa, koja ima dosta žena u upravi. I uvode, nedavno je bio skup na tu temu, uvode određene poticajne mjere upravo radi usklađivanja ovog obiteljskog i profesionalnog života. Tako, na primjer, da su uveli IKEA, ja mislim, mjeru za oca, da nakon isteka roditeljskog od majke ima pravo, ja mislim, na mjesec dana uz punu plaću. Pa su onda uveli, kad istekne cjelokupni roditeljski, da se radi mjesec dana pola radnog vremena, a dobiva puna plaća. Ali to plaća. Su još rijetki petki, znate što hoću pa reći. Jesu, to je sad opet jedna od tisuća firmi. Ja, da. Ali uvode se te neke, kažem, poticajne mjere. Puno se radi na tome da se više žena uključi i u upravne odbore raznih tvrtki. U tome se isto raspravlja na razini komisije. Nova predsjednica komisije će posvetiti pažnju, tako je bar naglasila, kako smanjiti jaz u plaćama između muškaraca i žena koji još uvijek postoji. To sam htio sljedeće pitati. Koliko točno sad prema nekim posljednjim podacima i na čijim podacima se to temelji, koliko je razlika u plaći između žene i muškarca u prosjeku u Hrvatskoj? Ma gledajte, prema našem Zavodu za statistiku je to negdje oko 11%. To su podaci od prošle godine? Pa ja mislim da da, tu je negdje oko 11%. Danas sam našla podatke Europskog parlamenta gdje piše da je u Hrvatskoj 10,5%, a prema ovom Eurostatu kojeg ste spomenuli nam je čak još niža 7 nešto. Tako da ti podaci variraju, ali neke razvijene zemlje, recimo Njemačka, ima oko 22%, dakle veći taj pay gap, razliku u plaćama. Neke razvijenije zemlje od nas imaju i veću razliku. Tako da kod nas taj jaz u plaćama je ispod
evropskog prosjeka, prosjeka Evropske unije negdje oko 16%, ja mislim. Koliko je teško kada se govori o pravima žena radnim majkama i koliko se tu još može unaprijediti odnos države? Mislim, trenutno je stanje ne samo u Zagrebu, u cijeloj Hrvatskoj, da u 16.00 jure doma po djecu koja već ulaze u neki oblik dežurstva, paralelno ih poslodavac gleda, pa di ćeš, imamo još 3 maila za poslati ili... Dobro, evo ja imam situaciju da moj suradnik u uredu se žuri doma ili ide po dijete u vrtić. Dakle, ne njegova žena. Ova, ja sam već naglasila da su žene u težem položaju na tržištu rada od muškaraca. Dobro, može u vašem vladinom državnom uredu i u privatnim firmama možda baš i ne može. Ali čak. Mislim, ima radno vrijeme, ali ide redovito po svoju kćerkicu u vrtić. Ne. Ovoga. Pa mislim, od strane infrastrukture samih vrtića govori se o tome godine i da se drugačije reguliraju smjene i to. Da, vrtića apsolutno nemamo dovoljno. Još je situacija u Zagrebu bolja nego u drugim krajevima Hrvatske, gdje puno toga ovisi i o baka servisu. Dakle, definitivno ovoga treba raditi na infrastrukturi što se tiče što više vrtića, naravno i jaslica. I na druge načine žene imaju taj problem. I smjene u vrtiću, mislim. Smjene u vrtiću, da, trebalo bi prilagoditi radnom vremenu roditelja. Žene isto tako problem je da ih puno radi na određeno vrijeme, što izaziva isto tako jednu ekonomsku nestabilnost i nesigurnost. Tako da tu još ima uistinu jako posla. Evo, mi smo dobili to u ingerenciji Ministarstva demografije i socijalne politike i obitelji. Dakle, povukao se određeni broj novaca iz EU fondova upravo za izgradnje jednog određenog broja, većeg broja vrtića u Hrvatskoj. Tako hoću reći, za te svrhe se mogu i EU fondovi koristiti. Koliko se još uvijek događaju u situacije da na razgovorima za posao se žene susreću sa pitanjem hoćeš li ostati trudna? Pa ja mislim, je li vam se javlja u takvi slučaje? Pa ne baš. Ne bih rekla. Nismo imali takvih slučajeva, ali radili smo istraživanje prije par godina gdje, iz kojih je proizišlo da je to vrlo raširena pojava. Ali znate šta, žene se ovoga, dio žena ne zna da je to zabranjeno, da su takva pitanja zabranjena zakonom. Dakle, zakon zabranjuje i može se prijaviti poslodavca koji postavlja pitanja iz privatnog života ili da li planirate imati djecu, da li se mislite udati ili zašto ste se rastali. Bilo koje pitanje koje ulazi u privatnu sferu, to je zakonski zabranjeno. A mi nemamo tu tradiciju da žene dižu prijave i da kažu ja sam bila diskriminirana i želim da se to, dakle, na neki način procesuira. Iako je naš zakon u tome jasan. Pa to sam htio sljedeće pitati. Je li itko od poslodavaca prijavljen da je to postavio pitanje na nekom razgovoru za posao? Ja ne znam za takve slučaje. Možda je imala to pravobraniteljica. Znam da je bio jedan slučaj u Varaždinu za tužbe za diskriminaciju temeljem seksualne orijentacije i da je taj poslodavac bio na određeni način sankcioniran. Ali baš ovaj slučaj samih postavljanja pitanja za kad se traži posao, za te slučajeve ne znam, ali imate i diskriminacije kod žena koje su zaposlene. Različitih oblika diskriminacije. Samo kažem, žene često diskriminaciju teško prepoznat. Mi smo nedavno u uredu preveli preporuku Vijeća Europe Stop seksizmu, dakle sprječavanje i sakupljavanje seksizma, gdje se onda točno objašnjava što je seksizam i na radnom mjestu i u javnom govoru i u drugim područjima, s ciljem da se upravo to osvijesti. Dakle, koji se oblici seksizma mogu biti, koji dovode ženu, mogu i muškarca naravno, u nekakav nepovoljniji položaj ili ugrožavaju nečije samopoštovanje i tako dalje. Sve su, znate, to one pošalice što su često šale, što se navodi u ovoj preporici u Vijeću Europe, mogu prerast
u neke druge oblike uznemiravanja, pa čak dovesti onda i do fizičkog nasilja. Tako da neke šale koje izgledaju bezazlene su zapravo diskriminacija žena na radnom mjestu. Pa kada razgovarate s kolegama, kolegicama iz drugih zemalja, kada odete na neki skup, stječite li atmosferu da u nekoj, ne znam, Danskoj, Španjolskoj i to, postoji generalna atmosfera unutar neke tvrtke da se zna što se ne smije, a da u Hrvatskoj još uvijek nema na toj razini kao recimo u Danskoj te atmosfere i kako onda doći u Hrvatskoj do te atmosfere? Pa gledajte, poznati mi slučaj skandinavskih zemalja. Recimo Finska je uvela za svoje tvrtke obvezu da moraju donositi određene planove djelovanja vezano uz ravnopravnost spolova u tvrtke. A oni ne moraju to nikome podnositi, međutim njihov pravobranitelj finski može za firmu, ja ne znam od kojeg broja zaposlenih pa nadalje, dakle svaki zatražiti uvid u njihov plan unutar tvrtke vezan uz rodnu ravnopravnost koja onda uključuje i transparentnost plaća i tako dalje. Tako da ima pozitivnih primjera. Recimo u Danskoj situacija da je vrlo visoka stopa zaposlenosti žena. Ali kad pogledate, onda da vidite da kod njih više od 40% od ukupno zaposlenih žena radi zapravo na određeno vrijeme. Dakle, ali to se u onoj ukupnoj statistici ne zna, ali naravno one se to se tumači da se mogu priuštiti jer imaju tako visok društveni standard. Da, također kada govorimo o ženama u javnom životu, u politici se često postavlja pitanje tih kazni za neispunjenje kvota, odnosno direktnog nametanja kvota. Evo sada je govorio o tome i predsjednik Milanović, to se treba nametnuti, iako znamo da je on sastavio liste 2016. koje su dobile određene kazne za kvote, ali eto, ništa se ne događa, to se jednostavno tako. Spomenuli ste predsjednika Milanovića dok je on bio dakle premijer, predsjednik vlade. Direktiva o ženama u upravnim odborima se pokušava na razini Europskog parlamenta donijeti već jedno 6-7 godina. Dakle, direktiva da se uvede kvota od 40% obvezna, dakle, udjele žena u upravnim odborima tvrtki. Bilo kojih tvrtki, privatnih, državnih ili samo tvrtki koje su izlistane na burzi. Aha. I o toj direktivi se vodi 6-7 godina rasprava u parlamentu i nema suglasnosti između svih država članice, nikako da se ta direktiva uvede. I ja se sjećam dok je današnji predsjednik države bio premijer da je hrvatsko službeno stajalište bilo protiv uvođenja kvota u upravni odbor tvrtki. Samo da vas pojasnimo, o koje se kvotama radi? Recimo, ako je 10 članova uprave, 4 bi morale biti žene. 40%, da. Meni je drago da ja vidim da je predsjednik promijenio mišljenje u međuvremenu što se tiče kvota u upravnim odborima tvrtke. Što se tiče kvota... Pa dobro, to je bilo tad. Kako onda sad razmišljanje hrvatske vlade, sad kad ste spomenuli mišljenje Milanovića? Pa ta direktiva je malo zapela u parlamentu, jer ona... Proces donošenja direktiva da se zemlje moraju sve članice zauzeti stajalište prema određenoj direktivi i onda se to nekoliko ciklusa raspravlja, ne, o tome. I to je sad malo zastalo, kažem, to se već 6-7 godina. Ali Plenković je za ili protiv? Ne znamo. U ovom trenutku ne znam. Dobro, pa mislim, kažem, spomenuli ste tada što je mislio Milanović. Pa da, pa kažem, drago mi je samo da je predsjednik promijenio mišljenje, ali sad kaže da se silom moraju kvote uvesti, a znam da nije ranije tako razmišljao. Kvote u hrvatskoj politici i njihovo neispunjenje i onda potom ne zadavanje, odnosno ne sankcioniranje na nikakav teži način, propiše se kazna, ali se ne naplati. Tako je. Naš zakon propisuje isto tako za političke stranke da moraju imati najmanje 40% žena, odnosno podzastupljenog spola, na izbornim listama za sve razine izbora, od lokalnih do parlamentarnih i ovih za Europarlament, i postoje propisane kazne. Nažalost, ne znam niti jedan slučaj da je neka stranka politička platila kaznu, nema određeni broj jednog spola na listama. I o tome se vode rasprave. DIP je svojevremeno
nakon izbora poslao priopćenje za javnost, Državno izborno povjerenstvo, koje je vodilo evidenciju svih stranaka, da li su tu zakonsku obvezu ispunili, i naveo je, koliko se ja sjećam, da je prosjedio Državnom odvjetništvu, dakle, te informacije. Međutim, ne znam da je to spada u prekršaj, ne znam da je niti jedan slučaj da je možda negdje je u nekom manjem mjestu, ali nije mi poznato da su stranke platile financijske kazne. Ali kazne su izrečene, samo ih nisu platili. Nisam sigurna da trebalo je podnijeti postupak prekršajni. To mi kao ured ne možemo, ne? Na sljedećim parlamentarnim izborima, ako ne dođe do ispunjenja kvota, hoće li išta biti drugačije nego 2016. kad je došlo do neispunjenja kvota, ili će sada ipak morati platiti neke kazne? Pa morali su i prošli put, pa nisu. Tako da treba naprosto vidjeti što učiniti, i oni koji učine ingerenciju da dižu prekršajne prijave, ali vjerojatno je stvar u tome da nikom, da onima čiji je to posao nije baš drago dizati protiv političkih stranaka prekršajne prijave. U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Samo za kraj vas još moram pitati jedno pitanje koje je ostalo, pa isto u domeni od prava žena, a govorilo se intenzivno u veljači o njemu kada je u Škotskoj donesen zakon da će za sve sanitarne menstrualne proizvode, uloške, tampone, da će biti besplatni, a na razini Europske unije traje rasprava o smanjenju poreza, pa negdje to još uvijek porez kao luksuz, negdje jednak kao ostali, negdje se smanjuje. Dakle, ide li se u tom smjeru, razmišlja li ova vlada u tom smjeru? Čuli smo iz određenih oporbenih stranaka zahtjev da se smanji na 5%. Da, ja to inače podržavam, smanjivanje PDV-a na ovu vrstu potrebnih, kako da ih nazovemo, ono stvari koje svaka žena treba, koje spadaju u zdravlje, tiče se i zdravlje, higijene i tako dalje. Da li će vlada ići u tom smislu, stvarno ne znam, to bi trebalo ministra Marića. Pa dobro, vi ste u vladinom uredu, jeste apelirali prema ministru Mariću ili na neki način? Ne, nismo u tom smislu, jer ja sam inače osobno za smanjenje PDV-a i na druge određene proizvode. Ali to će ipak Ministarstvo financija davati prijedloge u vezi s tim. Ali mi kao ured podržavamo. U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju u Newsroom. Hvala vama na pozivu. Slijedi kratki predah, ostanite uz Newsroom.